Sve vas lijepo pozdravljam. Evo stigli smo i do lijepe umjetnosti. Umjetnosti riječi u glasu koncila. Je li glas koncila književni časopis? Nije, ali vjerujte da je dao vrlo lijep doprinos u promicanju hrvatske književne riječi. I to posebice one književne riječi koja je, nažalost, na marginama interesa i danas, na marginama interesa hrvatske književne javnosti, a riječ je o hrvatskoj književnosti kršćanske inspiracije. S tim da se u glasu koncila može posebno vrednovati i analizirati ono što je glas koncila od književnosti objavio kao tjednik, a posebice ono što je objavio od književnosti u svojoj nakladničkoj djelatnosti. Unatoč potiskivanoj, zanemarivanoj, nevrednovanoj i vrlo rijetko objavljivanoj književnosti kršćanske inspiracije na hrvatskim prostorima, posebice do posljednjega desetljeća 20. stoljeća, što je bilo uvjetovano sustavom vrijednosti komunističkog režima, glas koncila je od svojih samih početaka, dakle od 1963. najprije kao dvotjednik, a onda od 1985. kao tjednik, objavljivao književne tekstove protkane kršćanskim vrednotama. Time se nametnuo kao rijedak hrvatski medij u kojem se gotovo redovito mogla čitati hrvatska kršćanska književna riječ. Tu je praksu glas koncila zadržao do današnjice, mada su se tijekom godina, evo čuli smo ovih 50 godina koliko hrvatski katolički tjednik postoji, promijenile generacije urednika i novinara. Činjenica je da su svi oni bili svjesni važnosti i vrijednosti obogaćivanja svojih čitatelja kroz umjetnost riječi, te posebice davanja prostora onoj književnosti koja se povezivala s Isusom Kristom, a koja je u tadašnjem hrvatskom društvu bila nepopularna. Ta kontinuirana skrb za književnu riječ započela je već od prvih brojeva glasa koncila, dakle od samih početaka 1963. ponajprije uz meditaciju, koja se kao teološka riječ, oblikovana stilom prikladnim književnoj formi, potiče neprekinuto do najnovijih vremena. Ozbiljnije književno ostvarenje glas koncila svojim čitateljima daruje također u prvoj godini izlaženja, već o Božiću 1963. kada objavljuje dva ulomka, a riječ je o ulomcima Stare hrvatske zornice i Božić zagorske duše, iz romana S naših njiva Side Košutić. Prve godine glasa koncila obilježene su književnim crticama iz života u rubrici Mi ovdje, koju je potpisivala Berit, odnosno Smiljana Rendić. Poslije su te crtice objavljene u tri zasebne knjige. Jedna je Pisma Ignaciji, druga Crni šator i treća Mi ovdje, baš onako kako se zvala i sama rubrika u tjedniku, odnosno tada dvotjedniku. Sredinom 70. godina prošloga stoljeća glas koncila započinje s praksom objavljivanja neobjavljenih romana u nastavcima, te posebno naglašeno do danas njeguje kratku priču. Konkretno, 1974. glas koncila prvi put objavljuje roman u nastavcima pod nazivom Kraljičin vitez, roman o kraljici Jeleni, istaknutoga hrvatskog književnika Ivana Raosa, ali pod pseudonimom. Dvije godine poslije, 1976. glas koncila je u svojoj izdavačkoj djelatnosti pokrenuo biblioteku Romani i objavio cjelovit Raosov roman Kraljičin vitez. Zatim je glas koncila u svojem izdavačkom dijelu 1986. pokrenuo biblioteku Kovčeg, u kojoj je kao prvi svezak izdan roman Živka Kustića Zaljubljeni robovi, a nakon toga su objavljivani vjeronaučni i katehetski priručnici. U spomenute ima još književnih ostvarenja koje je u zasebnim knjigama glas koncila ugradio u svoju izdavačku djelatnost. A poticaj za književno izražavanje glas koncila dao je i u nekoliko raspisanih književnih natječaja. Tijekom svih godina izlaženja konstanta su glasa koncila objave prigodnih božićnih i uskrsnih književnih priloga, najčešće kao kombinacija poezije i proze, one koje su napisali sami autori ili narodne književnosti. Uz prostor koji je katolički tjednik na svojim stranicama davao istaknutim oblikovateljima kršćanske književne riječi, daleko je više literariziranoga nabožnog štiva u različitim književnim formama, kojim je bio cilj ne toliko umjetnički doseg, koliko odgoj i poticaj u vjeri kroz književnu riječ. Do demokratskih promjena u hrvatskom društvu, početkom 90. godina 20. stoljeća, u glasu koncila su povremeno objavljivane analize novih književnih djela, te razgovori s književnicima, poput ovdje već ranije spomenutog razgovora s Vesnom Parun iz 1972. A u nekoliko su se navrata vodile i rasprave o književnim klasicima u kojima su se neprimjereno ili čak lažno tretirale vrijednosti kršćanskog življenja. Nakon demokratskih promjena u Hrvatskoj se krenulo s praksom javnih predstavljanja knjiga,
pa glas koncila redovito, a to čini evo i danas, izvještava s predstavljanja književnih djela ili daje prikaze objavljenih knjiga. Iz najnovijeg vremena treba izdvojiti da je od prvog broja u 2005. do sedmog broja u 2007. glas koncila objavljivao roman Božidara Prosenjaka Put u središte srca, koji je 2007. objavljen kao zasebna knjiga pod naslovom Put u središte srca, intranet. I to je prvi hrvatski kršćanski roman novijega vremena. U veljači 2007. glas koncila je počeo objavljivati kratke priče kršćanskog nadahnuća s nakanom da izbor najboljih objavi kao zasebnu knjigu. To su morale biti, vjerujem da se svi sjećamo, neobjavljene priče kršćanskog humanističkog sadržaja duljine od 5 do 7 kartica. Zaključno s pričom Posljednja boca Malvazije Mije Frankovića, otisnutom u 39. broju 2012. glas koncila je objavio 216 kratkih priča, uz koje vrijedi dodati posebne božićne i uskrsne priče. 25 najboljih priča nedavno je, uz ovaj zlatni jubilej glasa koncila, objavljeno i predstavljeno u knjizi Anđeli nikad ne odustaju. U uskrsnom broju 2009. objavljen je natječaj glasa koncila za najbolje neobjavljeni roman kršćanske inspiracije. U ožujku 2011. izašao iz tiska roman Mreža Vjekoslava Tomašića, koji je na natječaju 2009. osvojio drugo mjesto, a prva nagrada nije dodijeljena. Taj natječaj za roman za sad nije postao tradicionalan, no glas koncila već tradicionalno kao nakladnik podupire susjed hrvatskog duhovnog književnog stvaralaštva Stjepan Krančić, jedini svakogodišnji natječaj kršćanske inspiracije u Hrvatskoj u kratkim književnim žanrovima, poeziji, kratkoj priči, putopisu, eseju i monodrami. Peta završna svečasnost književnog Krančića bit će održana u Križevcima za manje od 2 tjedna, 7. prosinca. I zaključno. Unatoč slobodi misli, riječi i djela koje je donijela demokracija u hrvatskom društvu, književni ostvaraj kršćanske inspiracije i danas su, bez obzira na kvalitetu autorskog rukopisa, pisca i umjetničku vrijednost samoga djela, zanemarivo prisutni u hrvatskom javnom književnom prostoru. Zato su i početkom 21. stoljeća dragocjeni svi napori glasa koncila u poticanju stvaranja književnih djela kršćanskog nadahnuća, bilo kroz objave kršćanskih književnih tekstova u novinama ili u zasebno otisnutim knjigama, a bilo kroz raspisivanja književnih natječaja. Posebno su vrijedna aktualna ukoričenja djela zanemarenih katoličkih oblikovatelja kulture u 20. stoljeću u biblioteci Hrvatska katolička baština 20. stoljeća, od kojih su neki bili književnici koje glas koncila kao tjednik, ali i kao izdavač otkriva hrvatskoj javnosti u suvremenosti. Detaljnije u radu, hvala vam.